nakon Šmita presije održao i Čović. On je bio mnogo direktniji, citiram udarno. Naravno da se nećemo odazvati pozivima SDA na pregovore o formiranju vlasti. Imala SDA 13 ili 14 ruku ili neki drugi broj, to ništa neće promijeniti. Za razgovore sa SDA nema ni jednog razloga. Finalizirajmo pregovore sa osmorkom. Sljedeće sedmice ta priča će biti završena. I Borjana Krišto će biti mandatar vijeća ministara. Naravno da se nećemo odazvati pozivima SDA, zato nema ni jednog razloga. Mi smo svoj dio posla što se tiče partnera iz federacije napravili potpisivanjem sporazuma i treba biti dosljedan to provesti. Na nama je da ove dogovore realiziramo. Partneri nastavljaju dalje razgovarati na način da ćemo u subotu imati jedan dio razgovora, u ponedjeljak, ja bih rekao, drugi bilateralni dio razgovora kad je u pitanju predstavnik srpskog naroda, s kojim također smo osnove dogovorili i vjerujem da idući tjedan ta priča završava, da ćemo definitivno imati vrlo jasno dogovorenu strukturu vijeća ministara kad su u pitanju resori. Gospođa Krišto je već formalno danas otišla kao kandidat za mandatara u provjeru, sukladno zakonima, poslovniku predsjedništva i taj proces znači kreće, on bi trebao završiti se relativno brzo. Tako da sve što radimo je da pokušamo prije Božića imati vijeće ministara. Što se tiče vlade federacije, možda će nešto kompliciranije biti ići ka tome, jer smo to procjenjivali kad smo razgovarali prethodni put, obzirom da je ova sreća išla na ruku jedne ili druge ili treće strane, kako se to već vidi. Mi ćemo imati, ja sam uvjeren od strane Središnjeg izbornog povjerenstva, uvjete da idući tjedan imamo Dom naroda federacije. Ta 13. ili 15. ruka, ko zna kog šta ima ruka, vidite kako se oko toga špekulira, imali ste noćas 14. ruka, ako ja dobro pratim ovo što portali. Ja bih sačekao narodnu sjednicu Doma naroda, konstituirajuću sjednicu federalnu i tad ćemo imati jasnu sliku. Bilo ono 13 ili bilo 12 ili bio neki drugi broj, to što se mene tiče, to smo već kazali, što se tiče nas koji pregovaramo, neće promijeniti apsolutno ništa. Ima prostora zakonskog, operativnog, da ovaj posao završimo u predviđenom roku. Možda će se nešto zakomplicirati, pa će nam trebati 7 dana duže da taj posao završimo, ali ja ne bi na bilo koji način špekulirao o tim brojima. Sad su oni kakvi jesu nakon izvlačenja iz tog uvjetnog šešira, jeli, vidjet ćemo kako to izgleda kada bude sami čin odlučivanja na sjednici Doma naroda. Moguće da se svašta tu promijeni, vidite kako to stalno se nešto mijenja.